hrvatskom primorju teško je zamisliti život bez ribarstva. Ono je jedno od glavnih djelatnosti ovoga kraja. Baš je zbog toga od vitalnog značaja za Republiku Hrvatsku, ali i cijelu Europsku uniju, očuvati ribarstvo po principu održivosti. U suprotnom, riskiramo da ćemo izgubiti višestoljetnu kulturu, ali i da ćemo izgubiti cijelu jednu svojevrsnu subkulturu hrvatskog primorja. U Hrvatskoj se ribolov živi. Duboko ukorijenjena u povijest i kulturu, tradicija ribarstva prenosi se iz generacije u generaciju, te je neizostavan dio identiteta i načina života uz obalu. Novi naraštaj nastavljaju njegovanje te dugoročne kulture, te velikim trudom i radom postižu zavidno drugo mjesto na svjetskom prvenstvu. Tako je. Ove godine osvojenim drugim mjestom na svjetskom prvenstvu u Nizozemskoj stekli smo nova znanja i nove načine lova. Što se tiče samog načina lova, od početka postojanja sportskog ribolova lovili se način da se riba stavlja u kantu, te nakon završenog natjecanja se mjeri težina ribe. Ali zbog toga, kao i izlova ribe, ponekad lošeg ponašanja prema moru i samom većom potražnjom prehrane za ribom, morali smo doći do novog rješenja. A to novo rješenje je zapravo novi način lova, a to je ulovi i pusti. On se prakticira na službenim prvenstvima u Republici Hrvatskoj te velikim svjetskim prvenstvima s obale. Tako da, se u svim natjecanjima u Republici Hrvatskoj ulovljena riba odmah mjeri i važe, te se pušta živa u more. Slično se prakticira i na većim svjetskim natjecanjima, s iznimkom da se boduje samo dužina ribe, ne i njena masa. Takav način puštanja ulova omogućio je vraćanje gotovo 70% živih primjeraka u more tijekom natjecanja. Time osiguravamo ulovi za buduće naraštaje ribolovaca. Održivost je kao način društvenog rasta, koji uključuje socijalne, ekonomske i ekološke aspekte, cilj Europske unije od 2017. godine. Ona nam omogućuje razvoj gospodarstava koji ne isključuje brigu o individualnim građanima kao ni okolišu, pa tako predstavlja atraktivnu metodu socijalnog i ekonomskog razvoja. Promocija održivog razvoja je važno polje rada Europske unije kao i značajan cilj organizacije. Gubitak bioraznolikosti Jadrana nema samo veliki utjecaj na ekosustav našeg mora, nego i na ljude koji u njega žive. Ribari će imati sve manje ribe koju će smjeti loviti, što će uvelike utjecati na njihov socijalni status zbog nedostatka primanja. Kroz to ćemo i izgubiti kulturu ribarenja na području Hrvatske koja se odvija već 2000 godina. Zato moramo nešto poduzeti kako bismo očuvali tu kulturu. Zajedno gradimo održivu budućnost naših mora i očuvavamo prirodnu ljepotu podvodnog svijeta. Budimo odgovorni ribari. Čuvajmo ekosustav i omogućimo da buduće generacije uživaju u prirodnoj ljepoti podvodnog svijeta.